pratim svaku utakmicu od početka do kraja, ima toliko utakmica i onda tijekom vikenda ja pokušavam popratiti sve moguće igrača iz moje 21. Ali pratim, pratim kad god imam priliku, pratim jer da, obično treneri, sad smo i prije mi se ovaj, pričali o, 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 o vama koji ste mlad, mladoj jednoj generaciji trenera koja je zapravo iskočila i puno, puno baš posebno puno reakcija je bilo na, na ovaj tvoj uspjeh koji si, koji si postiglao sa mladom reprezentacijom i tvoj kolega i evo baš ne znam, prije sam sa Matijažom Kekom koji mi je rekao, pa evo ste vi vidjeli kak je on slavio to s tim igračima, to je to. I mi smo pisali neke komentare u smjeru da je ona slika zadnja nakon onog gola Bradarića da je to, to, to je ta to je, ta, to je dio uspjeha to je možda neka neka priča koja stoji iza toga evo pa možeš, li, možeš li se osvrniti ovaj ti na, na taj put ovaj, i, i zapravo na, na uspjeh koji ste po, na kraju po, polučili prvo već sam već sam u par navrata rekao nekako svoj komentar u cijeloj toj priči što se tiče tih zadnjih scena i naših slavlja zajedničkog i nakon tog gola i na kraju utakmice. mislim da, da to je u biti ono što, što, što je donijelo sve ovo što se desilo. Uh, mislim da je u klubu puno lakše napraviti tu atmosferu onog, ultimativnog zajedništva, fokusiranost na jedan cilj, na isti cilj, jer ste svaki dan skupa. U reprezentaciji je to malo teže i, i igrači dolaze iz raznih sredina, i igrači dolaze iz raznih uh, situacija, iz, uh, iz klubova kojima ide bolje i kojima ide lošije. I, tu imaš igrače koji očekuju određeni status imaš one koji, koji ga nemaju ili u tom trenutku ga nemaju imaš uh, uh, pritisak uh, rezultata imaš puno toga a u biti jako kratko si skupa medije reći slobodno medije pa, vas, pa koji i, stalno nešto na ovaj kritizirate analizirate pa je i sigurno da i ti su mladi dečki podložni utjecaju svega toga a imaš par dana prije utakmice da ti to nekako sve to skupa zaokružiš da, da stvoriš uh, taj osjećaj znači taj osjećaj jednostavno fokusiranosti na, na taj cilj na, na ono što, što je najvažnije i, i zato ono slavlje onoliko vrijedi i zato sve ono što su dečki odigrali u kvalifikacijama kad je stvarno bilo jako teško i u biti nismo imali pravo na, na neki ozbiljniji kiks to je jako vrijedi to su pokazali da, da im je stalo da mada reprezentacija više nije samo ovaj, nešto što nekom dođe odradi na putu prema od ovih koji su, ajmo reći, preodređeni da danas, sutra budu tamo, ili uh, uh, ona reprezentacija koja služi za promociju određenih igrača koji, koji su, ono, rubno, da li pripadaju tamo ili ne. I jako mi je drago zbog toga, sad trudi i sva ta posvećenost je isplatila i, i ništa. Spremit ćemo se kao i, i sada, spremit ćemo se tako i za čar pa ćemo i šta će biti. Da, iz tog tog odgovora zapravo zaključujem da ti je to posebno drago što si uspio možda taj kult vratiti jedne mlade možda reprezentacije koja ovaj, imala uvijek dobre igrače, ali nikad nije sukladno tome napravila ono što smo svi nekako očekivali ili što se bar najavljivalo kroz ovaj kroz kritike zapravo bila je često i kritizirana možda ovaj sada je to skroz druga jedna, jedna priča vidim da ti je to možda posebno, posebno drago Kako to, koliko misliš da je taj kult onda bitan jer ti je bilo zaista bez obzira što dijeliš sa dalićem veliki broj igrača bitno da se zna mi smo ta reprezentacija nismo mi samo samo nekakav servis za, za reprezentaciju pa mislim svaka ekipa svaka grupa ljudi koja koja uh, zajednički pokušava postići neki cilj, treba imati uh, osjećaj ponosa vezano za sebe. I mislim da zvala se ona prestacija do 15, 17, 19, 21, a neću ni govoriti ili bilo koji klub, ili nas deset ako se nađemo na ulici ili idemo igra protiv drugih deset frendova. Mislim da, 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 sam taj osjećaj, naravno u manjoj mjeri, tamo na ulici, a u puno većoj mjeri u profesionalizmu, bi treba uvijek biti prisutan znači nekakva ista valna dužina, isti, isti ista, ista, želja naravno za pobjedom i onda jedino moguće, u biti jedino tako je moguće nešto postići. Znači da moram biti iskren reći da u, u prvom mom razgovoru sa gospodinom Kustićem i ja on me od mene tražio samo jedno, a to je da vratim ozbiljnost u, u, u mladu reprezentaciju i da, i da napravim reda u njoj. Da, sjećamo, za sad si me sjetio zapravo tih pregovora i cijele te priče, nije se znalo ođeš li preuzeti to ili nećeš. Bila je tu i rijeka u kojoj si imao i teških situacija i ne prihvaćamo dijela publika, ali si nekako to pretvorio u svoju pobjedu, ono što se kaže na kraju. Pa ne znam, mislim, moja pobjeda ili ne moja pobjeda, nisam to na taj način tako doživljao, niti razmišljao u tom smjeru. Mm. Jednostavno, moram priznati da jednu trenutku sam sjetio da, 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 da to više nije to nisam osjećao zadovoljstvo da na posao i nisam vidio neki preveliki smisao da taj osjećaj držimo sebi dalje jer svaki ozbiljni klub treba neko ko želi biti tamo svim svojim srcem i posvećen i, i, i predan neki grč se meni jednostavno u tom trenutku se pojavila ta na prezentacija ono što sam rekao gospodin Kustić je dosta bio onako reči, uporan i, i jasan direktan i to se meni svidjelo i kao što se neko tražio da, da napravim reda i da, da, se, da se vrati taj ajmo reći kult ili ozbiljnost ili, i, i poštovanje prema toj, toj reprezentaciji i da iz nje naravno kasnije izađu igrači za za reprezentaciju. Da, Kustić, da, vjerujem da je da, bio uporan kad nešto ovaj, odluči, poznajem ga <laughs> i, i znam da je vjerojatno to je direktno i direktno je rekao, ali i, i ne iznenađuje me što je spomenuo taj, taj kult reprezentacije, s obzirom na sve što je a, reprezentacija prošla da bi ga vratila, znamo koliko je, koliko je, ovaj, koliko je bilo teško. Uh, rekao si sam uh, četvrsenale, ali uh, znamo što bi, i ka, kakav bi zapravo um, odjek imala situacija da vi sad pođete dalje, a sad ništa više? Kao, ni. Nemoguće znamo da je to ovaj situacija kad se, kad se ono može, razmišljaš ti o tome uh, i, i uopće je li ti sad veći pritisak, manji? Onako osobno uh, o tom uspjehu što, kako ga kako doživljavaš? Pa, mislim, ja se koncentriram na protivnika i na ono što ja mogu napraviti da mi uh, što spremni da tu utakmicu. Pritisak je uvijek sličan. Možda je bio pritisak već sada proći u grupu ili se u biti kvalificirati. Tu je možda bio najveći pritisak jer to je bilo nešto što, što se trebalo napraviti. Neću reći moralo, ali sukladno našoj kvaliteti to je bilo jednostavno onako realno za ostvariti. Ja bi bio ja bi nesretan da to nismo uspjeli, to je bio veliki neuspjeh. Nakon toga da, trebalo je proći grupu, a sad e, dobili smo stvarno protivnika i reći ću i mogu ponoviti samo nešto što sam govorio prije ovog evropskog prvenstva, samo se da ćemo imati većinu igrača na raspolaganju i onda smo mi u stanju biti konkurenti. Da, ovo je samo ludo vrijeme, ovo ne znaš ko će ti uopće doći na trening, pandemija, do se toga kako si ti to uh, uspio preorganizirati. I vjerojatno igrači dolaze s jednim pritiskom iz svojih klubova koji možda već i, i onako je postojao, a sad je još dodatno, ovaj, dodatno se pojačao s obzirom znači da klubovi ih plaćaju, a e, situacija nije baš idealna da sad se riskiraju nekako, nekako zdravlje. Jes ima problema, Jesi imao pritiske, to sam pitala puno trenera kako se nose s nose tim e, iz klubova od određenih e, zvijezda, ono, možda najskupih igrača koji su u reprezentaciji, to tako obično ide. Pa znate šta? E, ba ne mogu reći da sam imao. Mislim hmm. da. Uh, mislim da su ljudi koji vode klubove nekako dobili dojam da, da ja to radim ozbiljno i da ja vodim računa o njihovim igračima i ja sam pokušao biti u kontaktu sa trenerima jer i sam sam bio trener i znam koliko ti je bitno da ti igrači budu spremni, da ti igrači budu zdravi, posebno uh, u situaciji kad uh, puno toga ovisi o njima i pokušao sam u direktnoj komunikaciji da do znanja svima da da nastojim vratiti igrače u klubove, čak i u boljem, ako ne, ajmo reći u boljem, u istom komadu. stanju, u istom stanju u kojoj su oni meni postali njih. I, i moram pohvaliti uh, praktički sve, posebno Dinamo, jer mi daje najviše igrača i, i imali su najviše opterećenja i igrači su bili uvijek lagano načeti i, i, i potrošeni. I oni su stvarno uh, stvarno izlazili u susret i slali takve igrače i naravno da smo mi brinuli o tome da ih vratimo i da nismo išli preko neke granice e, rizika i, i sve je funkcioniralo dosta dobro. Moram pohvaliti stvarno sve klubove. Mislim da smo i mi vodili računa o tome da, da napravimo neku štetu i da je sve skupa za to ispalo ovako i, i, i to je jedno generalno zadovoljstvo. Ja mislim i tih igrača i tih klubova su sad sigurno jedna gorica presedna kad ima dva, tri igrača u onoj prezentaciji koji imaju nastup na Evropskom prvenstvu. Mm. E, i Osijek i, i, i Hajduk i, i, svaki klub i Istra i ne znam tko sve ne. Mislim da, da je zato, to je, mam reći, jedan lijepi uspjeh svih nas, cijele naše lige i tih ljudi koji rade s njima i, nas koji smo radili taj kratki period s njom prezentaciji i zadovoljstvo je veliko. Da, evo, i ljudi iz klubova, njihovi predsjednici i ljudi koji brinu o njima dolaze, bili su na vašim utakmicama, to je isto dokazano da doživljavaju to nekako ono svojim uspjehom kao spomenuo si Goricu, znam da je njihov predsjednik Črnko bio, ovaj, znači nije bilo pritisaka, samo, samo, ste, ovaj, u biti ste imali razloga za slavlje u konačnici, ovaj, možda je i to razlog što je tako opuštenija, opuštenija ovaj, uh, varijanta bila, ali dobro da prvenstvo je uh, tako kako je i uh, taj sustav dalje nikad nismo ga, nismo ga ovakvog imali, uh, za sad ide ovaj, jako dobro, ali opet uh, Englezi su bili ti koji su ono lansirali tu priču, Uvijek je nekako posebno kad njih uh, kad nekakav rezultat napravimo koji, se, koji, koji njih ono okrzne. Jesi ti to tako osjetio? Mislim i one, i one tonovi nakon utakmice povišeni gdje je zapravo si objašnjavao nije naš gol slučajan, iako je pao u zadnjim sekundama, ali nije slučajan. Bio si dosta ostaran nisi dao zapravo da, da, da umanjuju. taj uspjeh oni to znaju često raditi. Igrao su engleskoj, vjerojatno imaš neko mišljenje ti o tome. Pa imam mišljenje o tome, Treba uzeti s rezervom to što, što se prenaša u naše medija iz njihovih medija, jer od hrpu njihovih komentatora, ljudi koji komentiraju sve i svašta, medija, portala, uvijek se može naći nekako i prenašaju ili pišu ili komentiraju na način da se čini da je bezobrazno bahato, arrogantno. Oni jesu sami po sebi malo onako okrenuti sami sebi i sve ono što se dešava na kontinentu, što oni kažu nije toliko bitno nije bitno na puno većem nivou kao na nivou 21 i onda je jasno da da djeluju malo arrogantno i bahato. E, mislim da su morali puno više, mislim da se trebaju prvenstveno koncentrirati na sebe i na svoje probleme vezano za, za mladu reprezentaciju. Ljudi ne znaju taj podatak, ali oni recimo 10 godina nisu poraženi u kvalifikacijama u svojim grupama, znači u kvalifikaciji grupama za evropsko prvenstvo što je što bi neko rekao da je fejlo, nevjerovatan podatak mm -hmm. i je, ali isto tako mislim da zadnjih četiri ili evropskih prvenstva koji se kvalificirali nisu prošli grupu, što je puno zbidni podatak jer tek ovdje kad dođeš na Europsko prvenstvo gdje je koncentracija kvalitete i vidiš u stvari koliko si dobar. A, a podatak uh, vezan za Europsko prvenstvo je taj da je od, od osam ekipa iz prve dvije jakosne grupe, znači od po četiri iz prve četiri druge, samo Engleska je se nije kvalificirala u četiri finale, a jedini smo se mi kvalificirali u četiri finale od ovih ostalih. Tako da uh, imaju fenomenalni igrači, imaju bazu kao nikad prije, ali rezultati su im ostali puno, puno ispod tog nivoa. Da, imaju englezi o čemu razmišljati što se tiče ovaj, njihovog nogometa i smjera općenito. Uh, pratiš premijer ligu, kako ti sad izgleda premijer šip odnosno na vrijeme kad si ti, um, kad si ti bio tamo? Ono što bi prvo rekao kao neku ključnu? Ono... Pa nogomet se puno promijenio, utjecaj stranih trenera je evidentan. Još u moje vrijeme samo par klubova je nastojalo igrati nekakav posjet lopte i, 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 i nogomet po zemlji. Uh -huh neka odmah od tradicionalnog otoču u nogometa, a sad e, se na jedne ruke može uopće nabrojati, ako ih uopće ima, ekipe koje igraju taj direktan nogomet, e, nogomet, okomit, druge lopte i pritisak na drugu loptu. Da... Sad to dan radi sad, <laughs> Tako, ovaj, razlika, ono, imamo što da bi on njihovom igrom možda ovaj, trebao, trebao večeras se, se postaviti, to mi je interesantno. Bola, da, da, da za, za Real protiv, protiv da. Liverpoola. Da, da ovaj, se dosta toga promijenilo u samom, u samom načinu igre ovaj, u Španjolskoj i u ja mislim da svi pokušavaju pratiti Španjolce. Mislim da oni nameću trendove još iz vremena, pa ajmo reći, Barcelone s početkom nekih 2004-2005. kad su i on, sve ono što su oni drugi klubovi nosili iza toga, po, tako da je Premiership se okrenuo tome. Uh, što sam Dobar, što nema reči. te barce više. Znaš, ono, no, Barcelona je... Španjolski stil je ostao, reprezentacija njihova i dalje igra, svi ovi klube, pa i Pajok očite Vilja Real, i ovi slabi, i ovi jači, osim Reala i Atletica Madrida, ajmo reći, ga je taj stil i, i reprezentacija, što je ona neki na neki način ona ono, nogometa pojedin, od, određene zemlje, igra tako. A i Engleska se promijenila i njihove reprezentacije igraju ipak uh, nešto nogomet bliži tome, kontinentalnom stilu i zato mm. ja mislim i jesu napravili ovo što su napravili u Rusiji a to je po najbolji u dugo godina i igraju puno kvalitetni nogomet, nešto su ga prijimali makar su i prijimali jako dobro igrače. Da, pa zato i kažem, naravno, ali eto mi smo ih tu zaustavili i imamo još ovaj u principu imamo i pobjedu ovu Zemlju, ali imamo jako teških i teških poraza od Engleske koje onako volimo mi to zaboraviti, stavit sa strane i onog volkota i sve, sve druge i, i kapela uh, u Londonu. Ti si rekao da oni nisu arogantni, ali stalno nekako im osjećaj da kad, kad igramo s njima da to budu te, te posebne, posebne tenzije. Jesu oni tako napaljeni na nas kad, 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 kad pričaš ljudima koji su gore iz klubova, jel imaju neki poseban Aha, ono oni, oni, moment oni prema, respekt nama. prema nama baš respekt prema nama. Ja se sjećam, još da sam ja bio u Liverpoolu, igrala je naša reprezentacija i mlada i ja mislim i ja. To je Brazil, vjerojatno ona prijateljska utakmica možda. Ja, mislim da su bili prijateljski utakmice. Da, to je prije svjetskog prvenstva, a Liverpool igrali smo sa Brazilom, igrala je sigurno ne, ne, a reprezentacija. Ne ne, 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 to je bilo dve i treće. A to je onda prije, da, ovo ja da, sad pričam re recentni primjer. I da, treneri da, da. iz mojeg kluba su bili u, u, tamo u uključeni u rad i mlađe i mlađe i rekli su mi ovaj, da, da su, a, i dvije utakmice smo mi izgubili što najbolje, ja mislim i mlada ja, ali su rekli da su vidjeli dvije dobre ekipe, ali da nijedna od te, dvije, i, znači na dvije utakmice mlade, ali da nijedna od te dvije ekipe nije bila engleska. <laughs> Tako da oni respektiraju naš nogomet i, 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 ovi rezultati koji, koji, se nekako čine uvijek u nekim krucijalnim momentima idu na našu stranu. I tako da... Možda no, mi to samo toliko slavimo, možda je, možda je do nas, možda ne, nije ne, ono. Ne. Oni su se promijenili su se do dolazkom ti strani trenera, više nisu toliko fokusirali samo na sebe, više nije na kontinentu jedan nogomet kod njih drugi, shvatili su da, da su zaostali puno i sad polako hvataju Klop, njegova budućnost u Liverpoolu, da li, da li je po tebi uh, pred njim svjetla budućnost ili misliš da je onaj najljepši dio zapravo se već dogodio? To je teško procijeniti, stvarno teško procijeniti. toliko do, dobrih velikih stvari je napravio u ovom periodu od kada je tamo. On je stvarno trener, idealan fit za klub kao što je Liverpool. Da li je ta emocija toliko intenzivna bila da, da se jednostavno hoći, nećeš s vremenom potrošiti, da li je to vrijeme prošlo ili ne, to ćemo vidjeti. E, sigurno da nakon onakve sezone prošle godine i ono, svi ovih problema koji su imali, teško je bi bilo očekivati da će se to ponoviti ili nešto slično pričekat ćemo večer za što će biti s Ligom prvaka. Još, nadaš, ti, još nadaš, da ne se nadaš Nadam se, mislim da, da uh, moraš se nadat, mislim to je, to je u njihovim, njihovom DNA, uh, svi ti povraci, velike utakmice i, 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 i dramatične ono, pobjede. Dakle, uh, uh, ali šta će biti dalje s njim, ne znam, on, ne znam ali onako već sam viš u par da pročitao da, da najavljuje nekakav šta ja znam, najavljuje, razmišlja o, o, promjeni, da razmišlja da li će možda za par godina biti negdje drugdje, da li to je, to znak da, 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 već polako onako se bliži na njegovo vrijeme kraju ili ne, ne znam. Vidit ćemo. Emotivac je ovaj, teško, teško, ga je možda zato, još, još ga je teže možda zato shvatiti su, koliko su njegove Namjere, namjere, takve, ali dobro, ti si s druge strane, baš kad si spomenuo svoju trenutku karijeru, dakle, god si odlazio si ti klubova, bio si u Sloveniji, bio si u Hrvatskoj, radio, odlazio si zapravo kad si imao dobre rezultate, ovaj, do, ali dosta autorit autoritativno onako i što se kaže preko noći unatoč tim rezultatima. Ono, nisi htio uh, neke stvari onako koje, s kojima nisi mogao se ovaj, nositi rajta, I to je neka vrsta emocija, ono, samo u drugom, u drugom smjeru od, od klopa. Ono. Se možeš usporediti s nekim ti nadle, tko ti je trener Koga Kova voliš ovako? Čiji, čiji stil igre? I, volim. Ili karaktera voliš? Volim, volim stil igre klop, klopovih ekipa, volim naravno stil igre guardiolinih ekipa. E, ali mogu i uživati u stilu igre i, i Simeonovog Atletico Madrida. Mislim, bitno je da se, vidi, da se vidi trenerski rukopis i da se vidi da momčad to slijedi i stvarno vjerujući 100% u to. To je, to je najbitnija stvar. Svi oni su imali ogromnih uspjeha I, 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 samo je sad pitanje procjene koliko, kol, koliko kvalitetno koji su imali na dispoziciji u odnosu na ono što su napravili. Tako da sigurno da nije e, guardiolina dominacija u Njemačkoj, isto tako guardiolina dominacija u Engleskoj. Ili u Španjolskoj. Su kvalitetu Bundeslige, ipak je Bayern na dimenzije za sebe, dok je u Engleskoj je to puno teže postići. On je uspio, što, što ga svrstava u sam vrh svih vremena i po broju trofeja, ali i po, i po, ono što je napravio za nogomet. Ipak je s onom Barcelonom po meni igrao najbolji nogomet koji se ikad igrao. Znači, njegova Barcelona je se približila savršenstvu ono najbliže od svih ekipa i reprezentacija i svi onih slavnih generacija, ne znam da sad ja ih ni ne znam toliko dobro, jer ono što su oni igrali to je bilo stvarno ono, savršenstvo i u fazi napada i u fazi obrane i u pristupu i u imaginaciji i u individualnim rješenjima i naravno imali su genijalca koji je uvijek e, dodao nešto ekstra kad je trebalo. Ali vidi, i on je sad s ovim sitijem i onim pri par sezona i došao na jedan ogroman visok nivo e, kad je kvaliteto pitanje razuvjerio one skeptike koji su mislili da to neće biti moguće u Engleskoj da je što se kaže lako, lako igrati u Barceloni ili u Španjolskoj u idealnim uvjetima uh, dođiti u stok u ponedjeljak, veće, u, u kišni dan i ona ona klasična engleska izjava, on je pokazao da, da se može na taj način uh, vjerovanjem u svoju filozofiju uh, oboriti sve žive rekorde po broju svojim povjera, bodova i šta te ja se ne znam. Ali ima i mislim resursa, fine. ne može ima se reći fin, da, da ali nema. Ima i drugi. Imaju mm. drugi, uh, kažem, ali imaju i drugi pa se recimo šta bi rekli za Tottenham. Ako ćemo uspoređivati da pa čak i za Chelsea. Rekla bi za... da su se lijepo proveli u Zagrebu u zadnjoj to, Mislim to je to je ovaj možeš izgubiti, stvarno svakom se desi da može izgubiti i ona je slika bila to Ali hoću reći ne samo u Zagrebu nego generalno mm. to je stvarno daleko od onog što bi trebala jedna ekipa koja je toliko plaćena i satkana od takvih validni igrača I toliko do godinama, toliko dobro trguje, Evo, sad sam sad se siti modrića i ovaj, dobro je odmah da spomenjemo i tu njegovu ulogu u realu, bio mi je tu ovaj, ne, prije pri neki dan robi, robi Prosinečki pa smo puno pričali o tome koliko je zapravo bitno, mislim nismo e, e, pokušavamo zapravo svjestiti drugima, koliko je va važno i bitno kad imamo hrvatskog igrača u najve jedno od najvećih klubova na ovakvoj razini, toliki niz godina u eri, ono Mesija i Ronalda ovaj ukinu osvajanje zlatne lopte u, u, eri Cristiano Ronaldo i Messi, mislim, to je teško bilo, bilo s čim usporediti stvarno. Da, to je uh, priča za sve bila nekako. Ne, to, je nemoguće, ako uzmete obzir, pa to, to, je teško i objasniti, jako teško i ne znam pojma uopće s čim bi to usprejeti. Da, baš uh, mnogima, evo sad sam spomenula, Robija spomenut ću ga opet, to je rekao, šta mene to pita, mene pitaš za Luku, kao daj, šta, Ali, <laughs> mene iskreno, pitaš kao pitaj nekog tko je. Iskreno, malo... po meni, dve zlatne lopte, jedna <laughs> u startu odmah Mesiju, a za drugu da se bori svi ostali. Mm -hmm. I to onako hladno, mirne duše, što se kaže, bez ikakve pristranosti. Ja mislim da bi to većina igrača i ovih najvećih isto tako rekao. Da, da ga se isključi, želiš reći, jel? Pa mislim da je toliko genijalin, toliko dobar da ga, je, da ga ono treba stvarno slaviti. Kao mm. božanstvo. Ne, božanstvo, da nam je neko krivo shvatio. Ali izvaš ga, znači, nije ti u kategoriji sa, sa drugim. Kako? Mm, blizu. Takav ta, ta, ta se više nikad neće pojaviti. Zato treba uživati u njegovim igrama bilo bi dobro da i njegove treninge pri, prikazuju i pušte javno da možemo svi uživati, jel nije još puno vremena ostalo u kojem ćemo moći živjeti u njegovim igrama, jer... Nikad nije bio, nikad se neće više tako Iš ako ti, ovaj defenzivac, pa si ono u mesija totalno zaljubljen više nego ne ja ne u zna, igru, nekoga. ja u igru, a on, u je, igru. A on je jednostavno ono, da, do, da. do tu igru ono, i svoju igru na najbliži savršenstvo. Da li je netko po tebi, od mlađih nekog koga vidiš, da uopće može nakon ove ere napravi to što, što, nam oni sad daju, odnosno dat nam ovo što nam daju Messi, Messi i Ronaldo. Vidiš li to u nekome? Oh, ne imali smo mi prije ne. Ronaldinja, imali smo mi igrača koji su isto imali nešto što drugi nisu. Ono i pa imamo, igradno. imamo jednog sad koji je još uvijek dovoljno mlad ili nije prestar da bi mogao i, dos, i, i, dosezao je te nekakve trenutke genijalnosti, utakmice genijalnosti poput mesija, to je Neymar, ali čini mi um. se da on jednostavno nije posvećen u toj mjeri tome da bi, Rezine, taj svoj, da. tu svoju genijalnost uh, doveo na, još na, na, jednu višu razinu i da bi onda mogao biti u rangu s mesima. A što se tiče neko, neko, bi mogao zamijeniti Kristian Ronaldo, pa imamo. To će biti malo lakše, bar po pitanju koli, broja golova koji će se postizati po sezoni, a to su taj Mbappe i Haaland koji, ajmo ja reći... Šta je reči, ono ovaj da, To Preko su, noći neki eksplozija. Da, to, bi, to bi mogli njih dva preuzeti ulogu Kristian Ronaldo jednom kad kako gledaš na današnje moderne stopere, evo imamo još goardial koje tebe u mladoj reprezentaciji koje je postigao jednu cijenu stalno pričamo o toj cijeni evo sad te emisije smo pričali ali nije li, nije li zapravo i to neki, neki ovaj parametar po kojem se zapravo danas jednostavno određuje ko je, ko je, koliko dobar na terenu i kakve on karakteristike ima, zašto on toliko, toliko košta, na koji on način gradi napad, iznosi tu loptu, zašto ovaj, on košta 20 kusur miliona, a neko drugi ovaj, 10. Kako ti ovaj, vidiš, vidiš njega prije svega, zašto misliš da on toliko košta i da, li je, da li je to moderni tip stopera koji, koji on po tvom onog guštu isto, tako, naravno. Kako ne, Mislim, razlog zbog čega je on već sad na cijeni, a po meni je ovo što bi je platio Leipzig, vrhunski posao koji su oni napravili. napravili. Mm -hmm. Naravno, ne znamo sve detalje, ali... Ali su se borili, znamo da su se borili da je tralo sedam 7 dana. E, naravno da... Žestoko. Naravno da je on uh, mlad, ali prije svega on ima kvalitetu. Bez kvalitete nema. Nema te cijene, ne, nema tog interesa. On je pokazao van serijsku kvalitetu, za svoje godine van serijsku i mirnoću, mm. e, fizički je na nivou puno starih od sebe. To je pokazao mm. igrajući i u našoj ligi, i u Europi na kraju krava. I znači svaka ta njegova utakmica u Europi, pa danas, sutra reprezentacija u, u kojoj on e, se nosi al-pari sa igračima u tom nivou a ne samo da se on nosi, ako gledamo utakmice, sad gledamo recimo odsuću mm -hmm. s Villarrealom. Znači par detalja, on je ostao par puta na širkom prostoru sa jednim od najopasnijih graća Villarreala. Klinac, on je još junior, to morate znati. Ja sam kad sam bio junior nisam znao di je glava, di je guzica kad sam došao. Mm -hmm. Ja prvu moć protiv najzadnje ide u prve ligi. Mm -hmm. A bio sam kao nekako, nešto perspektivan. Mislim, taj klinica koji dođe, igra u poziciji koja nije prirodno njegova. Mm -hmm. Da i počne tamo se pari nosi s najopasnijim protničkim igračem na širokom prostoru. Jako malo ćete puta u ozbiljnom nogometu vidite, da igrač ostaje na širokom I prostoru. I ne polo, mislim, i ovaj ga ne polo. I ovaj ga bude možda jednom nije stavio, možda jednom, ako se mm. sjećam, neko tamo zbrisao u šestercu i, i to uspije povratiti poziciju mm -hmm. i, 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 i zaustaviti akciju. Tako da on ima van serijsku kvalitetu, ima van serijsku mirnoću uh, i sve ono što je potrebno da ima jedan igrač koji je predodređen za velike stvari. Da, u koji se vrste toliki milijoni. Kako je tebe bilo kad si? kad si taj transfer ovaj, svoj prvi veliki napravi iz ondašnjeg nama Mnogi od, od, tvojih su igrača, to je ta generacija, bila s kojom ste igrali Ligu prvaka i neke ovaj, famozne, fabulozne utakmice sa Manchester Unitedom, bilo je stvarno a, na korak ono što se kaže do. A, pa evo daj mi malo a, memorije iz tih, iz tih dana. A gle, ono, čini ti se da živiš u snu, stvarno, što se mene osnovno tiče, stvari su se razvijali jako velikom brzinom od nekog koji je bio ono, na granici da li će uopće biti proglašen perspektivnim ili ne. Kako to misliš? Pa, pa, tako to da, je vagao te netko tamo? Ili? Pa, da, ali jednostavno to je bilo u tom trenutku ispravno jer ja sam malo kasnio s razvojem, ono što, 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 ja sam bio nešto što se kaže u stručnoj trenunologiji, late developer. Znači malo sam kasnio izašao iz tog puberteta, sta, stasao fizički i posložilo se neke stvari okay. uh, po pitanju mehanike, po mm -hmm. pitanju svega drugoga i onda mi je malo trebalo i Jednom onda kad je krenulo, onda je velikom brzinom išlo sve prema, ono, prema tome da sam ja završio na kraju i u reprezentaciju i u Liverpoolu, ali ono, brzo to ide, nije se jednostavno s tim nositi. Možda i bolje da nisi svjestan o, ne znam o kojim se ciframa radi, šta ti one mogu znaći za život, o koliko važnim utakmicama se radi, jer nisi ti spreman jednostavno obuhvatiti uh, sve te podatke i biti zreo dovoljno da, da se znaš nositi s time. I tako da, lijepo je. Uh, Pogotovo kad ne znaš što se šta manje znaš što se događa. Što da, ti da, kažem, da. ideš, što ideš, te nosi i ti praktički imaš osjećaj da nemaš ništa lošo napraviti. I kad igraš, tako da, I to, je, to je dobro. I to je dobro jer ne treba igrače, mladi igrače sputavac bilo kakvim pritiscima, oni trebaju biti svoji, trebaju se razvijati, trebaju uživati u tome, jer oh. ako kad ćeš uživati u životu, ako nećeš tad kad imaš 20 godina, imaš neki dinar, uspješan si u tome, i pred to mi je lijepo budućnost, znači mislim da su svi predvjeti tu da možeš uživiti. Da, samo eto dođeš u premiership, nije svakom lako se ovaj prilagoditi, nije bi sigurno bilo lako krenuo, situacija je bila možda bolja na početku, kad si dobio šansu pa onda opet toplo hladno, nije, nije to baš bilo sve od početka jednostavno. Što ti je bilo najteže zapravo, ono kad se sjetiš početaka i i razgovora s trenerom i njegovog povjerenja, nepovjerenja, kako si doživio ono, što, što zapravo te možda očvrsnulo, ta, možda taj sistem. Često sam i prije to o tome pričao da su naši igrači stvoreni svi nekako više vani u sistemu, nego pogotovo kad smo pričali o reprezentaciji. Jesi li ti jedan od tih? Pa, pa mislim, mislim, to te ili te, ili te ili te, moraš se promijeniti, prilagoditi, jer praktički iz, iz jednog okruženja se preko noći nađeš u nečem potpuno drugačijem. Ja da je to možda je malo prejaka pre, pre jaka riječ kad kažeš ili, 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 fraza drugi sport, ali nije daleko od mm -hmm. toga. I jednom kad, kad se na ne neki način moraš s činjenicom da ti nisi dovoljno dobar, ovakav kakav jesi mm -hmm. da nisi dovoljno dobar, onda, onda to nije jednostavno psihički podnijet, jer što sam prije do tati je sve išlo uzlasnom putanjom i sve išlo super. Onda i kreće borba. Ti si imao, da, i onda kreće borba. I moram priznat da sam se stvarno ono, jako, jako ono, opterećio s time. kad sam, prvi put kad sam ispoj iz momčadi i kad sam ja osjetio da ja nisam dovoljno dobar takav kakav jesam da bi igrao, da su drugi bolji. Puno neprospavanih noći jer sam ja ono, imao velike planove. Ja sam poveo s ovom trenera kojeg, s kojim mm -hmm. sam radio ovdje jer sam ja mislio da aš, ono, trebaš puno raditi, trebaš više rajtra. I, I tamo biti jako dobar, treba se dokazati, treba nastaviti uz putanjem putanjom i jednostavno udariš u zid, i onda treba se resetirati, treba na neki način uzeti korak u nazad, eh, shvatiti neke stvari i onda ići pokušati ponovo pokušat ponovo dok ne probiješ nekakve, nekakve granice, svoje sposobnosti i, i promijeniti nek, neke stvari u svojoj igri, onda, i onda je bolje. Da, ti sad pričaš ono kao da nisi do kraja ono zadovoljan zapravo sa svom karijerom. Zašto imam takav osjećaj kad pričam s tobom? da ti imaš neku rezervu kad pričaš o... Pa ne, ja o ono igra si u Liverpoolu, u svojoj prvaka, igro si se i takvim imenima. Uh, Mogu se napraviti neke druge transfere u to vrijeme. Bio si u reprezentaciji, dobro, uh, otišao si iz nje na svoj način i o tome ćemo kratko, ali evo, zanima me, ovaj, se ti zadovoljan, jesi mislio da si treba napra napraviti više možda, jel? Da, da. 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 A, mislim da to mislim više. A šta je to? Da sam, sada da, mogu savjeto nekog koji je tada bio u mojoj poziciji, ali ne kasno iz 20 godina, iz 22 ili kad sam ja otišao, i ranije, puno ranije, mislim da se određene sposobnosti razvijaju puno ranije, mislim da sam imao toliko želju i volju i volio sam to u toj mjeri da bi ja radio bilo šta, i bilo kad, ali jednostavno se drugačije trenirao klince, drugačije se radilo s njima. I znači formativne godine ipak se ne mogu nadoknaditi. je sve to nekako išlo stihijski naravno da sam ja zadovoljan sa svim što sam napravio ponosan na, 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 na to jer sam stvarno naravno da uložio ali mislim da, da sam mogao i više sad možda sam ja nisam objektivan kad to tako kažem i procjenjujem ali mislim da, da, da se moglo bolje raditi Kad pričamo i o tim informativnim godinama naravno dinamo je obilježio ovaj Obilježio ti je i je život, jel ne možemo je to tako reći svima vama koji ste potekli u njemu. Baš sam pitala e, mnoge goste koji su tu bili, a koji su Dinamovci, ono šta, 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 je za tebe Dinamo? Kako te, šta, šta je to? Je to? Kako ga doživljavaš, kako bi ga opisao ono, par, par riječi ono, ili, ili rečenica? A čuj, to se, to si kroz vrijeme. Kad, kad, sam odrastao, to, to je ono bila fanatična s tim. Je ne znam da li mm. rijetko ko rijetko ko, i čak i od mojih prijatelja i poznanika, je, ja imam dojam, taj dojam možda nisam pravu da, da, je toliko... Već od Mare se ona Dinamovac. Ma nema. Niko od njih blizu. Dobro, Mara je, to ide se od, naš, od kuće i mm. od roditelja, od, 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 od obitelji. Tako da, moja mama je bila totalna lučak. Za mama? Dinamoc. Da, baš mama je što je malo specifično, obično da su tate te koje... Pa da, baš sam htjela reći, ali sam... Da, utječu na sinove, ali ona je, pošto je odrasla par sto metara od stadiona, takozvani mm -hmm. Žeđanička kolonija jako je voljela sport. Ona je bila luda, <laughs> baš luda i sad... Ono, Znal sam pričati o tome, da sad ne idem u detalje, ali recimo, ne znam... Ona je svaki večer išla na kvatrić po večernje izdanje sportskih novosti, znači ja jedni kioski bio tad, sad mm. ne znam da li opće to više postoji, to je noćešnje izdanje ili večernje izdanje. Ima, ima, znači i na trgu to još ide, ono u e, osam sati bude prvo izdanje. je onda dan. išla, čitala te sportske od prve do zadnjeg slova i vojala nogomet, bila tamo, bila u Havliku gdje je nekad bilo je sjedište kluba, bila jednom tjedno da bi čula novosti vezane za klub, ona bila tamo na parkirištu, gledala, mislim ono, baš malo i ono ekstremno. I onda je ona turljivo prenijela na brata i na mene. Moj brat igra isto u Dinamu mm. i prošao sličan put ko ja, negdje do, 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 do ranog profesionalizma. I mi smo bili stvarno ludi. Ludi, ludi, ludi. I san i brata i mene je bio da, da se nađemo na onom kalendaru. Mama je svak, svaku godinu u firmi dobila kalendar Cibona i Dinama. I mislim, volili smo i vice Bonu. I onda su mi gledali te igrače i, i maštali da bi jednog dana samo obukli taj dres s tim grbom. I u biti onda, jedno kad to doživiš, kad se u to kalendaru, službenom kalendaru, da ti imaš dokaz da si stvarno igrao za taj klub, onda su ti svi snovi ispunjeni. I, i mislim, to sad bezbolj priča bi mogu ispričati o, o, toj ljubavi prema klubu i onda, ako nastavimo dalje, onda se desi da, se znači da praktički da u jednom trenutku klub <laughs> ti klub nemate neki odnos nakon svega što, što ste prošli skupa ili nakon svega što što mi je klub omogućio, što sam ja na neki način i, i vratio i sve da skupa sad je ni blizu više ta emocija, naravno i godine čine svoje, nisi više klinac. Imaš drugi posao. Normalno, da. neke stvari gledaš drugačije, ali mislim da, mislim da je šteta, ne zbog mene, nego zbog puno drugih navijača koji su i obitelji koji su na taj način molili klub da, da tog više nema, jer najbolji pokazatelji su bile tribine kad, kad prije ove korone i prije svega. Da, baš mnogi, mnogi ovaj, koje sam to pitala i s kojima sam pričala, svi vuku od doma tu emociju, ono što početnu prema Dinamu i, prve odlaske na, na, utakmice. Koliko je taj Dinamo... ja, sorry što je, moja mama je prije svake utakmice, pošto se iz njezine kuće gdje je živjela, vide reflektor, vide se nebo koje je opasljava Ona je uvijek govorila, ja, kad bi vidjela se reflektori upali, a reflektori se pale, možda dva sata prije utakmice. Mm -hmm. Kaže, nikome živ nije mogu zadržati u kući. Krenula, otišla na uglas između istoka i juga, to je Jakićeva ulica. Mm -hmm. Pošto je stalno bila tamo, znali su i oni redari, puštali su i bez karte. I onda je išla ispod južne tribine u oružarnicu kod gospodina Nikole pokojnog Nikola Markovića, legedanog oružara. Mm -hmm. Tamo je on njoj dao zastavu koju je uvijek čekala. Zastavom otišla na istok sjedenje, ali ispred reklama sjela ispred reklama, oni koji znaju mm -hmm. Dinamo stadion i znači naslonila se na one limene reklame i mm -hmm. sjedila tamo na istok, znači prije prvog reda na istoku. I, prije prvog reda, da, da znači ono... I, i tamo gledala udarala u ovone, Znači, toliko je ta zalođen, To je Dinamo, znači. da, to, da. Je, to, je, to je Dinamo, da, ovaj, to je emocija, bar koja sigurno ima posebnu te, težinu. Ovo što se poslije događalo s Dinamo, mislim, puno godina, puno toga se i promijenilo, ali... Eto, to da ostaje ta, ipak ta prva, prva emocija, u osnovnom ti se i vratio si se u Dinamo, mnogi se vrate na kraju, bio si se i loveo na odreko, nisi htio uzeti novce kad si bio ozlijeđen. To je isto ljubav prema Dinamo. Pa da, baš to, ne znam, nisam onda htio pričati o tome, ne bi se previše ni sad htio na to, ali... Ne uh, samo kad ispričamo, to je ljubav, na tim stvarima se stvarno vidi ljubav prema tom klubu, jer ja sam, ja sam još uvijek uh, uvjeren da, da ima puno ljudi koje, koji vidi na isti način postupili ja sam uh, tako odgojen stvarno taj klub je za mene bio baš ono nešto posebno ono, klinac to, na to sam gledao i pratio i, i, i proživljavao je sve to i sjećam se tih nekih pobjeda pa i poraza i, i priča brata priča roditelja to je ono baš... ti je prva? Koje se, ono, koje se utakmice baš sjećaš? Uh, onako da ti sje, ostala... Sjećam se, recimo, koja mi je ostavila ono baš jaki dojam je ona u Splitu kad smo bili 3-2 mm. u one godine kad smo trebali, kad su se praktično zadnje kola borili za nas prvaka, ako oni ne redine, To je ta sezona. Ne? Redine. Sjećam se ja, zapalilo mi znači, auto. Ona, to sam, to, tu snimku sam gledao. Šta ti je zapalilo zapalilo auto? nam je auto, ovaj taj dan nam je zgore, zgore, pola, pola auta. Ali dobro, svima je tako da. U ovom tunelu smo parkirali, parkirani aha, aha. auto dole, tako da. Dokodis. Ne, recimo, tu snimku sam gledao ne znam koliko puta te utakmice i sve ono što se dešavalo. Ali to je već koja, 90 ja mislim, ne? Ne znam, poslije da je to već, 90. Ne, sad se ne ja ja mogu ja, ja mislim da je to poslije. 90 tu ne mora biti, ne može Ja mislim da je to 92-ga već, ono je... To ne. je bivše juga prvenstvo. A ne, onda ne, ne mislimo na istu utakmicu. Ne, ne, ja mislim, ono, ja mislim prvenstvo je... u bivše juga. Onda je to juga, da. Da, ne, da, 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 I Partizan u Maksimiru šalja zvone po prečku. E, za 2.1.80 i neka minuta. Hajduk, ne znam koja je to bila, isto ne tu šalja lažnjak s poludesne strane pa ljevom podrašlje. Od uh, lopte na jugu. nedavno sam prat mi našao slučaj na YouTube nekako, nekakav derbi iz 89. Mm -hmm. s, i, i u kadar sam jako klinac od nekakvih 90 godina. Um, to je, par je sekunde, daj, kad sam to vidio, onda vidiš u biti ono gdje si bio, šta se sve prošao i ostavio, nekako ti baš ti bude onako... E, vratiš se u, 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 taj period i u biti vidiš šta ti je sve to značilo. I, A sve je te... danas novo i nova država i novi, novi mm. Dinamo i Dinamo promijenio sto puta je, ime je, je. i sve nekako... Ovaj, sve novo, sve se, sve se izmijenilo, promijenilo i, i kažem, i spomenuo si Darija Šimića, s tim sam puno pričala o tom, tom, njegovom trudu da, da se vrati taj, taj neki uh, dinamo uh, građanski, bez obzira što ima sad rezultate. Je, uh, kako si ovu utakmicu s Tottenhamom? Mislim, mi smo svi ovaj kogod je gledao, mislim da je onako navijao, pa evo, moji hajdukovci ono, po kući su se navijali. To je toliko bilo posebno da ne možeš ostati ravnodušan prema tome bez obzira za kog navija, a nama dinamovcima nevjerovatan osjećaj stvarno ono, u s nama, To je ono zbog čega navijaš za neki klub, čekaš jednu takvu udamicu i sretan se ako ti se potrefi u, u periodu mm. <laughs> dok ti pratiš. Da ti se dogodi, da. Na, znači, desio se Partizan koji je ono, mm -hmm. stvarno ono, utakmica svih radi sto drugih stvari, radi samog nogometa i sad i ovo, no, mislim, ovo će stvarno ostati zapančeno. Ono sadoman. Da e, ovaj zadnji gol Oršićev, svi koji su igrali s njim kažu da, znamo da, da, da zna zabit ovaj onu ono kipu što se kaže iz daljine, znamo da ima taj šut. Ali baš da bi ono on složio se, šest sedam igrača, ovaj Mesijevski onako to mnogi nisu nisu, nisu, nisu znali K kako doživljavaš, vidiš li ga možda u Premier šipu, Sad se puno o njemu priča i stalno se ovaj spominje taj transfer. On ima već 9 ovaj 19 godina živi drugu drugi život, drugu karijeru zapravo. On se dešavaju fenomenalne stvari i za koje je najzaslužniji on. Mm. Se po njemu način na koji igra, način na koji se ponaša da je maksimalno usredotočen, da je vrijedan, da je, ono, da je, da je čvrsto stoji nogama na zemlji i ima, mm. ima jednu strašnu kvalitetu, a to je e, strašan šut mm -hmm, mm -hmm. I, i onda je u stanju situacija situacije koje uopće ne miriša na šansu rješavati ozbiljne utakmice. Baš je taj igrač koji rješava ozbiljne utakmice. Nije igrač koji će zabijati takve golove ono, kad je već dva, tri razlike ili na kraju utakmice kad nije bitno, nego kad, kad je ono što se kaže najbitnije i to su strašne kvalitete i mislim da je zaslužio da naplati svoje sve to što je pokazao. Da, uvijek dođemo do toga, ovaj, baš smo i zadnji put raspravili kol, koliko je to sad u ovo vrijeme moguće s obzirom na pandemiju, da li on vredi 20, 30, pa sad kažemo ono i 50, ali dobro, to ćemo ostaviti ljudima koji se koji se s tim bave i uh, koji sad sigurno ima, imat će ovaj zanimljiv, zanimljiv uh, rok, uh, ali kad pričamo o tim transferima, prije Liverpoola spomenuo si taj dio, eto, i tu Jugo Ligu i taj svoj dolazak kasnije u Dinamo i, i put, uh, jako mlad zapravo došao u situaciju da napraviš ogroman transfer. Si imao neke druge mogućnosti ovaj, otići negdje ne, u, neki drugi, u, neki drugi, klub? Pa jesam, da. U to vrijeme dosta kluba je pokušao kazivalo interes, sad koliko je ozbiljan ja ne znam. za no, Vi neke. nikad igrači ne znate, da. da. No, bio, sam, da bio sam par dana u Amsterdamu kao gost Ajaksa, što se nije znalo tada. Mm. Oni su možda i klub koji je pokazao najveći interes za mene i samo su se trudili, pokušavali sve da me doveli. Tamo su me ugostili par dana i upoznali me sa, s klubom, sa, sa bitnim ljudima. Čak sam imao nekakav informativni intervju u kojem su mm -hmm. oni uh, meni postavili pitanja. Na koje psihotest. Su, da, pa je bilo <laughs> da, pitanja vezana za usko, vezana za nogome, taktiku, tehniku, kako ja doživljavam mm -hmm. sebe i kako se ocjenjujem neke svoje karakteristike. Oni su to ispunili prije pa su onda meni dali da ja ispunim uh, uh, pa su onda uspoređivali pa su mi nekako prezentirali svoju filozofiju nogometa, sustav gdje i šta kako bi ja igrao. Imali su oni već od mene u planu još par igrača dovesti, to su oni sve to u detalje razradili, pokazali i još jednom su došli i tako. I bilo je dosta kluba, uglavnom, da ja te završilo je tako kako je završilo. Da, šta, kako si se ocijenio ti onda, Igore, kad su te pitali da, pa, da se ocijeniš? Pa, dosta onako slično njima. Onako, to je ispilo dosta, ajmo reći, pozitivno. I još jedan detalj, kad sam došao u Liverpool, nakon par mjeseci mi je tadašnji trener pozvao uredi i, i gurnuo mi je ovako ispred mene, ispred na stolu, neke papire. Ja sam odmah ono prepoznao rukopis, znači, Dobar? hrvatski jezik, ali sam prepoznao rukopis svog, ne, svog trenera koji me vodi u juniorima, Djalme, Ivana Đalme Markovića, ne znam. Znam mm, kako ne mislim. Si. To je jedan legendarni trener koji onako posebno na svoj način koji je radio u Francuskoj i vjerojatno su oni preko ne znam koga možda i direktno došli, do njega je tražili da on daje evaluaciju mene i on koji je bio stvarno onako jedan pošten čovjek i, i, i kritičan i zahtjevan je njima sa tim svojim specifičnim rekopisom koje je svaka, svaka misa je podcrtana drugom bojom i tako dalje i tako dalje Meni dao da pogledam, ja sam to čitao, i tu je bilo stvarno onako i, i stvari koje onako dosta kritično i realno i bio ovaj, prema, prema meni to je neka specifičnost ona, koju nisam očekivao. Da, zato se kaže, ovaj, to su ta vremena, upisao te u bilježnicu skausku. Ovaj. Njegov, bas, doslovno te znači, opisao kakav si, ovaj, dobro, kažeš kritičan, ali kako je, ovaj, kako je bilo kad si došao, kad si došao u Liverpool? Koga, pa, koga pamtiš tamo od od trenera kakav je bio Rafa kakav je kakav imaš što si naučio zapravo od, od ljudi koji su te vodili u Liverpool pa si bio ljut na njih ne? Pa ne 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 mislim budeš ti ljut u prvo vrijeme mm. ja misliš da, ti, da si ti zaslužuješ igrati ali ti vremenom shvatiš da da su da, da su jednostavno drugi bolji u tom trenutku. Uh -huh, Mislim uh -huh. da je to jako bitna stvar. I ako, ne, ako već ti ne možeš zbog toga što si premlad, da bi na taj način razmišljao bilo dobro imati nekog pored tebe ili kom vjeruješ ko će, ti, ko će ti, reći, jer uh, na taj način ćeš znati uh, da nešto trebaš promijeniti, da neke stvari trebaš drugačije raditi. Svi ima koga od igrača te, te, generacije tada ovaj, koja je bila u Liverpoolu da, da se danas s njim dobar, i da ti tada pomogao? Pa ne, jer svi su manje više fokusirani sami na sebe, to je baš surovi profesionalizam, nema tu nekog velikog druženja van terena, ok, određene grupe poput Engleza koji su onda bili njih... Žerar, mm, ne znam. Da, onda su bili njih par. Jer su oko njega bili, on je bio, jel kao? On je tek, on je u tom, tom trenutku kad sam ja došao, taman ono krenuo u taj svoj fenomenalan uzlet mm. i sve ono što je napravio poslije karijeri. Ali Oven, Oven je te, te godine mm. svoje te sezone svoje zlatnu loptu kad sam ja došao i i on je bio najveća zvijezda. ne? I, ali to su sve vrlo jednostavni ljudi i igrači koji su navikli živjeti taj nekakav život pod svjetlima reflektora refre koji paze na, na ono što Pogod će... Pogotovo koji je tako mladi sto ušao da. pod njih. Pod da. Te I reflektora. oni se vrlo brzo zasite medija, zasite publiciteta i oni jednostavno žele mir. I... Znači ne vole da ih se... Ono, ne, nemate kontakte dosta, ovaj, ne, znači, ne da su ne, ne, ne. fokusirani ne, više. Oni da. su, da, oni su... A gle I razumijem, recimo, situacija je isto slična kao da sad mi smo tu u Dinamo, u domaći, dođe nam 15-17 stranaca, naravno da ćemo mi neko stvoriti neku grupu međusobno. Sad sobina. to zamišljam kako bi to izgledalo da nam dođe ovdje 15 engleza i grad u Dinamo. Ovaj. Da, tako da... <laughs> e, to je profesionalizam. Mislim da, da sad ipak treneri a i ljudi koji vode klubove su svjesni da ipak to treba malo omekšat da bi se stvorila ta obiteljska atmosfera i rade sve mm, da, mm -hmm. da zbliže sve te igrače koji dolaze sa sto različitih mm. strana svijeta svaki iz svojih običaja i oni ti klubovi koji to uspiju napraviti i taj, ti treneri mislim da su treneri možda i presudni oni onda imaju ekipu u kojoj se osjeća da je ta povezanost. Ona. Da, to je ta nit. Možda kad imaš ovaj, sve, ono, imaš novac, možeš kupiti apsolutno svaku igraciju, svaku poziciju. Dobro, sad je korona, pa možda s klubovi taktiziraju, ali u principu zna se koji klubovi mogu dovesti ovaj koga. Znači, to je ta onda presudna razlika da neko ne postane možda veći od kluba. Je li se to dogodilo u Barceloni? Je li Messi postao veći od, od nje? Pa teško mi je njega komentirati. Mislim, on je toliko velik i toliko bitan za njih da da pitanje što je bilo s njima da njega nema. I sa cijelom ligom koliko bi. Da, tako da je on, on je jednostavno priča za sebe, ali mislim da ne, da, nisam siguran da se ponaša kao da je veći od kluba. Mislim da nije dobro mm -hmm. da si bilo koji igrač. Što je klub veći, to bi trebao držati do sebe više, naravno. A, mislim da je to problemaricom Paris saint koji ipak nema tu težinu i onda se dešava situacija da Neymar mm -hmm. se čini kao da da, da nije potpuno unutra, da Mbappe gestikulira hmm, svaki put kada hmm. ga se vadi. da Jer jednostavno fali tradicije, fali neke težine, Identitet. autoriteta, identiteta koji bi, koji bi ipak njemu dao do znanja majstora i prije se osvajalo nešto kad te nije bilo. I da, prije je bilo veliki građa koji su se ponašali normalno. Tako da moraš se jednostavno staviti u, norke, u normalne okvire. To se Liverpoolu sigurno osjeti. Da, da, na svakom koraku. I oni ne, oni ne uzimaju igrače koji mm. daju i bilo kakve naznake, bilo kakvih šćače ponašanju osim jednog. To je mene začudilo, to je bio baloteli i on je jako da. kratko trajao tamo. Nisu i... jedini koji su napravili, ti kažeš grešku, ali uzeli su ga mnogi drugi da, klubovi. Da, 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 to nije po meni takav klub. Mm, da, e, i, i očito zi, ni, za, ni za mnoge druge. A tko je najveći talent kojeg si ti Igor, i kad kao trener imao svojim rukama? Da kažeš, je ovaj igrač iso, ovo je baš to ono. Ha, nisam ja sad toliko dugo trener da sam imao... Pa nije kolike, da nisi baš. Ali to mora biti neko od ovih dečki iz mlade reprezentacije. Nema, nema, ko mm -hmm. drugi. E, Ivan Ušic, stvarno dečko poseban. Majer, mm -hmm. Majer stvarno, s čim da ima u malom prstu. Jako jako onako jako, uh, jako uh, viziju igre uh, pregled igre osjećaj osje za donošenje rješenja, uvijek izabere najbolje rješenje i može to i, i odigrati što je najbolje. On, ne pre, misliš, ne, ne se to želiš, da, sigurno. Mislim, igrač donosi odluke praktički na svake sekunde u nogometu. Kad si s loptom, onda ponekad imaš jednu mogućnost, ja znači, imaš tri, ali uh, uvijek izabrati ono najbolju, to je, to je odlika. I na Stano, sekundu oni, prije drugih ovaj. Tako je, to da. ono što, ono što se kao, kao, mi na televiziji, uvijek se, ono, ti vidiš unaprijed ili misliš da je bilo dobro šta ovaj koji se sprema primiti loptu, šta bi već unaprijed trebao dirati, u kojem smjeru bi on trebao krenuti. To I onda oni igrači koji najčešće to i, i naprave na terenu, to, to je znak da su stvarno da imaju taj, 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 taj tu kvalitetu. Dobro, je od njih, rekao sam Luka. Jako bitan faktor je ovaj, ovog dinama, baš Luka, Ivan Ušec također. Možda ne znam, je se dovoljno istaknula ta njegova. mislim mm, mm. Fenomenalno. Njega smo spomenuli, da, ali za Ivan Ušeca baš uh, bitna uloga u, u ovom, u ovom dinamu sada, evropskom, uh, ne znam, je, je li dovoljno potencirana, da li, da li svi vide zapravo na koji način on uh, igra. I još jedna stvar, i to sam pričala sa, sa gostima često, da je temelj tog dinama je ono Ademi. Zapravo, jako je ok, bio je Bijelica, pa onda on stvorio temelje. Sad ne znam kako ti kao trener gledaš na to, ali, ali ta uloga Ademija, ono srce, srce te momčadi. Možda, možda igrač kojeg možda je, možeš razumjeti ono što se tiče i pa, je. Ja, on je još jedan jedni koji je ostao iz mog vremena, vremena tamo i Uh, tog dečka stvarno treba, treba mu odat priznanje zbog svega što je prošao, da bi bio tu gdje je, pauza od dvije godine. I više skoro, da, da, to je baš ovaj... Trebalo je ostati uh, motiviran i čist u glavi i sp fizički spreman. I on uh, iz sezone u sezonu igra se bolje i bolje, njegove brojke su se bolje i bolje, njegove utjecaj na ekipu je, čini se jako velik, mislim da je njegov pristup, uh, i, i ozbiljnost i mentalitet se pre, na ostatak momčadi i neophodno ima takvih paru igrača u ekipi ako ti želiš da, da ti ekipa bude ozbiljna. Jer onom Dinamo iz tvog vremena koji je isto igrao velike roske utakmice, što njemu falilo da napravi ovo što je sad napravio Dinamo? Pa falilo nam je, mislim da možda će se neki uvrijediti, ali mi nismo imali stratega, pravog trenera koji no, bi uh -huh. koji bi radio s nama, koji bi izvukao maksimalno. Još, iskoliko... su to vrijeme. Da, ali... Ali nije to to, mislim. Ne, ime više igračko, trenersko, niti prije toga, niti poslije toga nije napravio nešto značajno da bi mogli reći da, da ima te kvalitete. Mi, jednostavno, nismo bili spremni igrati te utakmice. Mi smo se pouzdali samo u naš talenat i nekakve one kvalitete. tu nije bilo rada na nekoj zajedničkoj taktici, u pripremi, u prilagodbi protiv. bili nekako, je <laughs> Da, mi smo bili baš ono, baš tako. I onda to može funkcionirati i možeš odigrati jednu nadahnutu utakmicu, da, hvatiš protivnika u lošem danu ili ti igraš vrnski i onda to se desi u Newcastle. Da. Makar je to tragično završilo, ali ili se desi neki Atletico Madrid tada, ili se desi Ajax u gostima, ali generalno mislim da smo mogli bolje ne onda se to desi još jedno 15 godina a je stvarno biramo moram se raditi na to mm -hmm. mislim da uh, svijest igrača mladih sada i tada je puno drugačija mislim da gledajući iz svoje perspektive tada i, i, i onog što sam znao i mislim ovi koji sada znaju informacije su naravno puno dostupnije ali recimo stari igrači koji su tada bili slačovnici nisu bili na nivou uh, što se tiče profesionalizma, odnosno prema poslu i nekog mentaliteta na tom neju, a mi smo gledali u njih mm -hmm. kao u velike zvijezde što su onda bili. E, znači oni koji, su vas pokvarili, jel? N, uh, <laughs> Malo onako. Pa Ne, ne nisu, nisu utjecali na način na koji su mogli. Da li, da li oni nisu imali od kog učiti, da li su oni stvarno gledali na drugi način, na taj posao i na, na cijelu tu situaciju, ali mislim da, da je to jako bitno. Mislim da svaka prethodna generacija odgaja onu koja dolazi uh, i to je temelj svakog kluba, dugoročno ukoliko želi normalno raditi rezultate, ti moraš na neki način imati one koji su primjer u slačionici. Mm. za sve one koji dolaze, za sve one mlade koji dolaze, sve one novi igrači koji dolaze sa strane, da, da čim uđu u tu slučionicu, da već prvi dan osvijete da u čemu se tu radi. Da, da je to neka ozbiljnost. Koji bi bio luđi tamo u toj ona ono, koji bi ono za se kaže? Pa Mara, Mara je bio. Mara, da, Mara. Mara, mislim, Mara je bio... <laughs> tu se inače godi žestoka bitka, pa zato pitam ovaj, il... ne, Šta bio... ti misliš? Ma, <laughs> Mara je bio, ono, baš, uh, svi su ga voljeli i baš onakav je, takav, i na terenu bio onako mangupski tip i takav je bio istočioni. I pa ne, Baš, ba, smo ga voljeli. Da, da Dan, kaže, danas ga kaže, ovaj Dario Šimić koji je tu bio da je posebno volio kad je Tuđman dolazi da ga Mara uvijek ono, onda se, da je on da se jedan put na Brijune da ih je vodio pa da ga je gađao loptama vaterpolskim, da je to urne bez bio, da je baš ono... Je, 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 to je to jedino on smio valjda ove gađe Tuđmana, tako? <laughs> mara. Ma ne vjerujem da ga nego uvijek onda... Ono, uh, usudio se uh, sad tadašnjim predsjednikom razgovarati na način koji drugi nisu, ali i se u granicama nekakve pristojnosti i alopet na Afrikanci, što ja mislim svakom odgovara u tim neformalnim druženjima. Jedna sveća jedna situacije negdje u okrugu, ako smo slavili neku pobjedu i Mara je u nekom trenutku završio na stolici pored predsjednika i, i krenuo mu nešto objašnjavati, mm -hmm. onako, lagano veseli, možda nakon koje pive objašnjavati mu nešto gostikljiva Taktički ili, ili ne, ili ko A, svega je tu bilo. <laughs> I u jednom trenutku je pored, a, je na mjesto od, od tadašnjeg predsjednika kluba misle, je bio Sanjuga. i to je trajalo mislim par minutu, ja da je bio sanjuga, da. par minuta je to trajalo i sad smo to već svi primijetili da, da predsjednik tu kluba čeka da, da, kono, da se vrati na svoje mjesto ali da mara u tom stanju ne, ne kuži da je to već potrajalo malo duže nego što bi bilo pristojno I, ovaj, i mara sad nakon nekog vremena to je završilo i sad Mara dođe i kaže, pa šta, šta si obišnjavam što ga pita ovi stari igrači. on govori, pogledaj, pa, rekao sam mu predsjedniče, morate, morate na pomoć, ne? morate sad kupiti suce ove, ove utakmice Liga prvaka, a ona se smije uglavnom, to je nešto što je bilo onako. Boga mara, mi ih nije kupio ovaj kad pogledam i sad spomenuo si ti taj Newcastle ovaj ludih. To je Mara se zafrkavao, ona, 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 ona pokušava, ono, u njegovom stilu, ne da, da, ali ovaj, stvarno je bilo kažem, i, i, i ludih situacija tih tragičnih, tragičnih ovaj dinamovih utakmica, ali dobro je sad dinamo. E, mislim da mogu krenuti oprotiv Bilja Reala? Mogu, ako su mogli okrenuti 2-0 protiv Porto, to nema zašto ne. Mogu, mm. mogu jedan gol, neka se desi jedan gol, zabiju to, onda... Onda ide. Da lom uh, i pitala bi te, Igore, što misliš ko će ko će biti prva hrvatska svi kažu to je jako teško pitanje ali uh, bio su HNL -u i uh, tendencija ovaj uh, zapravo poboljšanja nogometa u ligi se vidi se već dugo vremena da igra se bolji nogomet u HNL -u i zbog travnjaka i zbog trenera koji su poput tebe razno raznih drugih koji su možda donijeli neki, neki uh, uh, nogomet uh, moderni, mismo uh, mi smo pisali nedavno je kolega Vice Karin baš napisao dobar tekst, pa smo stavili naslov, to više nije seljačka liga. Ne znam, ne se slažeš s tim. Pa slažem se. Mislim da, mislim da je Liga 10 jako, jako dobra odluka. Mislim da je to možda je glavni razlog što je da se koncentrirala kvaliteta u tog 10 klubova. Naravno da su tereni jako bitni, jer po logici stvari ne možeš na ne možeš, možeš igrati, da sad ne ulazimo to, svi znaju na šta mislim. Treneri, sad sigurno, mislim da su do, treneri školuju, napreduju, kao i igrači, jer su informacije dostupnije, može se otići vidjeti, putovati, ima naš trenera vani, dijelja se iskustva, na jedan drugi način se radi mm -hmm. i tu je ta trenerska akademija koja školuje trenere i, i ne samo za nogomet nego i za kondicijsku pripremu za psihologiju i za razno razne stvari koje su uz vezane za taj posao tako da e, da stvarno izgleda jako dobro i klubovi u europi e, su ostavili dobar trag o nečemu ne govoriti rijeka je uspjela sa one se plasirati i s mislim da mislim da, mislim da, da to se, se više više liči na, na, na ozbiljne stvari Fala fali nam još koji stadion koji je dobar stadion i ta infrastruktura koja bi omogućila da, da to sve to još bolje izgleda i da, da klube još, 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 češće i bolje rade s mladim igračima i da, velika boljka. Da. Stadion, pogotovo u Zagrebu, dobro, evo vidimo, nije situacija banali u Splitu, gdje se u poljud nije uložilo jedna kuna, evo, od od 79. od kad je on napravljen. Šta bi ti napravio s tim stadionom? Stalno to pričamo, ali evo, baš me zanima šta bi nogometaši među sebe. Mislim, nije to više ni da se ona skriva, često ste bili mnogi od vas, ono, raz teško vam je kad dođete pa i neugodno pa i dođu, ne znam, strani klubovi ono gledaju gdje su došli, iz zafrkana situacija dosta. Pa i idealno bi bilo da se sruši postojeći i sagradi gradi novina na mjestu ovog, sad, to bi bilo neko idealno rješenje, mm, mm. sad ja ne znam koliko je to je moguće da li izvede ali ja mislim da god postoji nekakva ne znam, ne znam, puno ljudi nije za to rješenje i dosta ljudi ne bi htjeli da se stadion gradi negdje drugdje. Mm -hmm. Ali mislim, jedno kad bi se sagradio jedan pristojan stadion, bilo gdje u nekoj koji to bližoj, bližoj okolici. što god je to bilo tu negdje. Sve, mislim, nije, nisu to neke distance da je i u Novom Zagrebu, da je i na periferiji. Ma uh, mi u se tamo imamo neka rješenja. Da, mi puno... ne bi li to... Ok, Sestre ipak nisu Zagreb, ali Aha, ja To reći, ne može. Da, pa mislim, i, išlo, ne vjerujem da bi ipak mislim da, da bi bilo bolje da je tu negdje bliže. U, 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 mislim da bi ljudi s vremenom shvatili da, da to treba prihvatiti, da je stadion od ne znam, trideset mjesta, modern stadion onak kakvi smo, na kakvima smo ovaj, bili kad smo igrali te Evropske udemice na kojem stvarno čovjek se osjeća da, je, da, da je dobio uh, vrijednost onu koju plaća tu ulaznicu, da je to poslan drugi doživlja, da je to doživljaj kazališta kad si ti toliko blizu terena, kad ti čuješ svaki zvuk, uh, praktički komunikaciju među igračima, kad čuješ zvuk lopte koja se udara kako klizi po travi, to je onda doživlje kao da si ipak na nekom kod drugom mjestu. Kao da si blizu. u engleskom. Da, i onda, u i onda bi ljudi vrlo brzo se naviknuli na to, na taj konfor, na tu ljepotu i i zaboravili bi, ja mislim, na, na, na ideal Maksimira u novog stadiona u Maksimiru, jer jednostavno ne možemo mi previše tu birat. nam podhitno treba nešto tako i... Ja se da, tijel. ali evo, pričamo o tome, ne može se o transfera, ne može država, ne može grad, jer je stvarno, evo, Zagreb ne izgleda baš ni dobro s obzirom nakon, na, s situacijom s obnovom nakon potresa. Kako ti, spomenuo se i Cibonu malo prije, kako doživljavaš situaciju da nam klubovi, ovaj, bez obzira što su to veliki uspjesi, bez jednog takvog uspjeha oni ne bi mogli financijski se održati. Uh, Cibona je praktički nestala. Kako ti kao neko ko si ono, sa Zagrebom si vezan, gledaš na tu priču. Ono. O, pa, je to na klubove i na sport kod nas? Pa ne znam. Ne bi, ne bi, komentirao Cibonu neke pojedinačne stvari vezano uh -huh, za druge uh -huh. klubove jer nisam upućen i nije moje da, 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 da to komentiram. Uh, a teško je, mislim, uh, Financiranje sporta, usko vezano za gospodarstvo i situaciju u zemlji, svi znam svi znaju koliko je teško, tako da nemam ja tu šta previše pametno reći. Nemaš rješenja da sad napravimo stadion? Da, Samo to pitati. Mi ćemo nogometaši uh, biti za to da se gradi stadion, neki drugi će biti za neke druge stvari. Mislim, post, treba se znati prioriteti, uh, ali kod nas uh, ništa nikako treba, pa tako i ti prioriteti, onda svako navlači na svoju stranu i gleda da je njemu bolje. Tako da, ali. A što u HNS-u kažu, ovaj, je li ima tamo kakvih ovaj, tonova, baš ono nešto konkretnije da se, evo ovaj, vidimo smo, sad sastanak bio Šuker uh, i Čeferin kad je bio tu ovaj, sa Plenkovićem, stalno su ti neki sastanci, ne znam. imate li vi kakvi, nemaš nekakvu ne. ono, info ne da, ne mi da mi daš malo nešto? Nema, stvarno ne. Nisi se u ovaj, toga raspitivao, inače kakvo je stanje u nogometnom ste, ste, evo, da, Isto sam odnosi se sjetim keka, on kaže, pa evo ja kad sam sad s Hrvatskom igrao, Uh, pobijedili su nas prvi put nakon deset godina nas je slovenija uspjela pobijediti to baš sa kekom, kaže pa vi kad ja vidim hrvatska pa vi ste ono, vi to ta, to ta organizacija mi ne možemo se uopće mjeriti s tim tako da je ta pobjeda još ovaj bitnija kako ti gledaš na odnose tamo pa, mislim to nije klub u kojem ti boraviš mm. svaki dan pa, pa možeš pričati o odnosima ne. i mislim odnosi su profesionalni više nego ono normalni s ljudima u kojima ja uopće imam komunikaciju i s kojima surađujemo i odnosi su vrhunski s ljudima i saveza koji su vezani za, za moju mladu reprezentaciju mm -hmm. sigurno da je profesionalizam saveza i organizacija na novickom nivou uspjesi selekcije su generator atmosfere u, u savezu i u, normalno u, u toj organizaciji e, tako da, mislim, sad, sad stvari funkcionira dobro, reprezentacija se presira na euro i sve, svi, svi su ciljevi ispunjeni, tako da vjerujem da, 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 da je sve ovo najbolje. Mezi. Da, možda ovaj, ti poput Dalića zapravo i ne gledaš ne, o, dio priče, gledaš samo onaj, dio koji se tiče tvog, segmenta. Da, ja stvarno nemam, nemam, niti imam, nemam. Nemam neki doticaj s ljudima koji donose odluke vezano za bilo što drugo, mm -hmm. osim za moju U21. A s li će ipak moraš surađivati puno uh, bliže, dijelite ovaj veliki broj igrača i sad si na Europskom prvenstvu zapravo on je pokazao koliko, koliko ovaj, uh, mu je bilo bitno uh, da određeni igrači koji mogu biti, evo i Bradarić na primjer, on je već igrao za, za reprezentaciju, da budu dostupni tebi, vjerovaju znači u taj rezultat. Pa je, od prvog dana stvarno dobro surađujemo i, i uvijek uh, mi je izbornik prepuštao igrače na, na, koje na neki način smo, za, za koje smo zaključili da je bolje da igraju S, kod mene. Tako da po tom pitanju stvarno, stvarno mogu samo ovaj, uh, biti zadovoljni. Ti ćeš mu vratiti sad naravno sve te igrače koji će još biti spremni nama <laughs> uletiti u, u A reprezentaciju. Koga vidiš ovako kao, kao najspremnijeg? Ili pa, su već... tebi već sve to igrači koji mogu biti? okosnica reprezentacije kako vidiš sad hrvatsku reprezentaciju oprostili se mnogi igrači čeka nas taj euro ova, isto imaš ti sad neko iskustvo iz tog prema prvenstva koje je čudnije bilo bit će i ovo sigurno jako, jako pa, čudno mislim da to drugo mjesto rusije onako malo nam je napravilo i kontrauslugu. Rečim, pre, da, mislim da sad s očekivanja te rusije stvarno toliko velika da je možda malo nerealno velika mi moramo biti objektivni reći da ipak mi ne spadamo u sam svjetski vrh kad su reprezentacije u pitanju e, i onda e, se ti nekakvi porazi u leginaciji Nacija doživljavaju pretragično pre na kraju krajeva i tu se uspjelo ostvariti onaj osnovni cilj koji smo imali e, tako da mislim da smo mi sad sigurno najkvalitetniji favoriti za prolazak iz Skupine, ove grupe, da. da. Rusiju, šta će biti, euro vidjet ćemo, nezgodna grupa, ali mislim da sa Češkom, Škotskom, Engleskom, da ipak imamo realne šanse da, da prođemo tu grupu, imamo i to neophodno iskustvo e, i igrače koji su stvarno kvalitetni, e, tako da, tako da, mislim, što se tiče toga, reprezentacija, je, ona, mislim da ćemo da ćemo još puno ljepi trenutak kada živit s njom. Da, a ovo što ti tiče medalja, to svaki 20 godina Hrvatska, to ne mislim. sad dobro, za to, sad jest, nam je, to, neki, to ovaj. je najmoguće, mislim to. to mi smo, uh, Engleska i Nizozemska, Italija, Španjolska. Nije ih ne ni bilo, sad, da. Mislim, ne, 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 mislim i oni... šta, mislim, i oni idu na ta natjecanja šta da idu, samo da se pojavi. Pa i Možem, ja nekad i ne idu, to, to sam htjela reći. Nekad i ne, da ne ovo, idu, ali i svi ovi koji idu isto računaju, isto tako, ona svi očekuju od njih, pa mislim, nemoguće, treba biti ipak malo realno po tom pitanju. Da. A što se tiče ovih mladih koji će igrati za pa već smo rekli oni ovi koji su glavni tu ovi iz Dinama mm. to je Moro koji je koji je tu kuca uh, Sosa Sosa da, on igra ovaj. fenomenalno. Ovo baš ova godina da, za njega možda da, tako da ba, ja sigurno sam već nego zaboravio ali eto recimo ovaj, mnogi uh, hvale igrači sami evo baš gledala sam neki dame, i Darka Nejašmića pričala sam s malim Bulatom i Šibenika koji Uh, Vuškovića, strašno ističu kao je koji igrača s kojim je 30% lakše igrati ovaj, kad, kad su na terenu. Je, yeah, dečko je stvarno, um, onako ja bih rekao, tip Čorluke. Mm -hmm. Taj tip igrača, mm -hmm. inteligentan, uh, koji je miran i tehnički jako kvalitetan, uh, voli igrati, voli imati igrat, loptu u svojim nogama, uvijek, nekako pronađe nekako odlično rješenje s uh, smiri cijelu momću s tim svojim rješenjima. Što je vrlo velika kvaliteta kad je u pitanju igrača od koliko, on je dve i prvo ja mislim znači 20. Da, on 20. je mlađi, on je, ne. On je mlađi sigurno, ne. mislim da on je ovaj... On je, mlađi. mislim, i prvo Da, 2.1. što je stvarno ovaj... Što je, ono, velika kvaliteta i i ove utakmice koje je igrao, ko, mislim da je bio najmlađi u našoj mm. momči na ovom Euro je sve koji je igrao, igrao na jednom viskom nivou, nosio se sa igračima, ono, iz, premiership iz, iz uh, premier klubova, mm -hmm. nosi s igračima iz uh, španjolske primere i iz razno raznih velikih klubova i stvarno bio jako dobar. Pred njim je jedna lijepa budućnost. Ko je Zato tebi, smršen. ko je ti je bio najgori? Ko je ti je da čuvati? To te znači se vjerojatno i pitaju novinari ovako, ali sad kad si to spomenuo, jel je imaš nekog da ti je baš bilo ono... Pa imam, imam. Bio, recimo drogbu, drogba me je ono bio, bio ne, jako teško. Uh, brži od mene, jači od mene skočni od mene, čvršći od mene. I još, I još premazan dovoljno da kad i ti ne ide mora, malo ono, ideš čvršće oštrije, malo ono, hoćiš, ne ide malo ga ono, faulirati ili ga hoćeš malo nagaziti tu odmah koristi to pada, Zna iznuđuje, pasti. iznuđuje, da, iznuđuje karton, iznuđuje faul u opasni zoni, baš je ono Ozbiljan, ozbiljan, ozbiljan napadač. Kako ne, ovaj, ovaj goli, dobro, na kraju su osvojili ovaj, o, ono što je svima njima bio cilj, a, tako da svi ga se sjećaju iz, iz tog njegovog gola, je onaj ko nije navio, ovaj, vjerojatno. Ja. Bio sam na to, videu, na finale ga Da, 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 da ja. mislim da tada i mnogi koji nisu navijali za njih, ja. bilo ja. im je ono drago da je zabio yeah. taj, taj gol. Ja. Ja. Jel ima neki ovaj, od tih mladih igrača koji si spominjao, stopere i defenzivca možda ili zadnje vezne koje hvališ, da vidiš sebe onako u nekom od tih igrača. Od je mlađih. Kaj vidi kakav sam ja možda bio ono. Pa ne znam, znali su mi reći da je mali Franjić, da je podsjeća mm. na mene, kad su mi govorili o njemu još prije godinu dve dana. Da... Pa ima nešto, ima nešto onako. Možda nam neki, čini mi se, karakterno. ima, ima onda? Nešto. Onda će A, mu biti zaprkano. <laughs> ne, ne on, recimo, eto, o, o, ff, tako, ajmo reći, od nekog slične pozicije igramo i tako ajmo reći, da, m, m, eto, najbliže što mogu. Jel te igrači iz reprezentacije, Igor, pitaju, da ja se to kratko pitati, zašto se ti otišao iz reprezentacije, jel ti ikad poteže neko tu temu od tih mladih tamo igrača, jel te pitaju šta je to bilo, ono, to sve zanima, a ti ne voliš pričat, pa... A već sam o tom dosta pričao, mislim od njih to niko ne pita, mislim da oni ni ne znaju, oni su ona, totalno druga generacija, puno je mm -hmm. od toga prošlo i, a mislim, ne trebaju se oni, ne vidim šta bi to bilo zanimljivo za njih. Ne znam, čao ono, ali bi se vraćao na tu priču, a, a ne znam, šta se Mislim, jaz sem pogriješil, to sem že večkrat rekel, ampak veliko to se je desilo. Dobro, mislim, ne mislim, da bi ti pogriješil nikjer, ampak dobro, mislim. Ne, mislim, da sem pogriješil, ker sem zaradi te odloke propustil dosta stvari v življenju, mislim, da bi, ne v življenju, ampak v nogometu, ne igrajoči za reprezentacijo, ampak stvarno, da bi se imel občutek, da mi se radi velika nepravda. Ena, ja en primer samo, en primer, morda je to priložnost, da rečem. Ja, šta se meni znala dešavati tada u to vrijeme, mislim da je to sad nezamisljivo da se može desiti. Mm. Znači, ja bi uredno dobio poziv za reprezentaciju, za reprezentaciju i objavio bi se popis sve službano, mm. ja bi dobio poziv i ne znam, okupljenje je bilo na, na aerodromu i s kojeg se išlo, mislim da tada je bilo otaknuti sa Španjolskoj, neka Ja se normalno pojavim na aerodromu i ja ulazim u zgradu aerodroma i do mene dolazi netko iz Saveza, ne izbornik, nego netko iz Saveza i kaže mi, a došlo je do mali promjena, ipak izbornik odlučio da ti nećeš ovaj put bit biti s nama. Mm. Jesi kada znao da zbog čega su to radili, ali, mislim, neko drugi se potežirao ili je bilo nešto osobno? A neko je morao ići na ali ne, nemam pojma, nije ni bitno. Mislim, mm. mislim, koji je to način? To je stvarno ono, a, pa ja svačam da, da, ne, da, može neko pogriješiti, da može promijeniti odluku, pa onda dođi ti kao izbornik koji si to odlučio, pa stani ispred tog mladog igrača, nauči ga i da se može i to dogoditi. Budi primjer, pa dođi, pa pojedi to govno koje si mm. sam ovaj, stvorio, pa reci, ispriče se, reci, oprosti. Mm. I to nije normalno, ako, sam ja na službenom popisu, pa, pa me povedi kao prekobrojnog, pa me stavi, pa ne mi staviti, ne znam, izmisli, nešto. nešto. pa, ali ne da pošalješ nekog tamo ko mora, a normalno da onda ja sam bio jako, nisam baš to Primio. Stopodnje podnio dobro, da. Mislim ne, ni dobro, ni u tom trenutku ne sam tu izgovorio i, i, por, i, da poruči tamo onom koji to odluči i tako dalje. Tako dalje. Mislim što, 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 što drugo da čovjek napravi kad dođeš osjeća stvarno ono jadno. Dobro, ja, dobro. i takvih situacija je bilo još. I onda je to i još neke drugi stvari ja sam... Eto. Prelomio si tu. Da, tu sam baš. Odluku i ono... niti nikad pola pamet da možda kad su dolazili novi ljudi, da se možda... Pa ne, nisam ja imao više priliku tadašnji predsjednik saveza je rekao da dok je on na čelu da ja neću imat da ja neću imati pristup u reprezentaciju. Da, mogli bi sad i o njegovim uh, Markovićevim zapravo pri, uh, koliko su njegove odluke bile, koliko nisu, ali dobro to je možda za nove, nove narašta je potpuno, potpuno irelevantno, uh, ključno da si rekao možda je to nešto što ti leži na duši, nisi radi o tome govorio, baš mi je drago da, da znamo je to, i uvijek okay. najčešće nakon 15 godina sa odmora... ne, Mislim, ja sam sad izbornik nije to arepe, znači, nije to ni blizu ta, mm -hmm. ta i ta veličina. I, ali opet, na tom nivou i s tim mladim dečkima, da ja sad napravim to da Dali pozovem... Da Šuker kaže, e, vodi nekog mogu, no i ne znam. <laughs> da sam, smiješno, mislim šta bi se moralo desiti da, da ja to napravim. A ne, da, da, da pozovem čak ni na insistiranje nekog drugog, čak ni, ni radi nekih nepoštenih razloga, da, da krivo napravim, da pozovem igrača i procijenim ili odlučim da, da sam trebao pozvati mm -hmm, još nekog. Mm -hmm. I sad i samo iz nogometnih razloga. I da ja onda ne bih stao ispred tog dečka i rekao Slušaj, stvarno, pogriješio sam. Ideš s nama. pitanje da li ćeš biti u ekipi, nećeš biti. Zna se točan broj koji smiju biti ja, slučajno. Znači nema tu, nema tu muljanja. I da, ono, mislim da u prvom redu moraš biti čovjek, ne? Čovjek moraš biti bez obzira ti radio na kojem god nivou, ne sveš pocenjivati nikog, ne ocenjivati ni sebe previše stavljati iznad bilo koga, jer svi, su oni vrijedni i pažnje, svi su oni, rijedni, pažnji, svi su oni poštovanja. Tako da to ono, mislim da su ipak danas neka druga vremena i to teško da bi se moglo desiti. Da, ali s mi je najteže najteži dio taj biranje igrača, je to najteža odgovornost izbornika, zapravo taj popis ono famozne? Pa je, uh, ali mislim kad radiš uh, ono savjesno, kad radiš mm. maksimalno pošteno i kad stvarno uh, vodiš računa o svim kandidatima i pratiš ih i analiziraš ih i onda možeš, onda možeš mirne duše sastaviti popis ne? i možeš objasniti i onom koji koji ovaj, se osjeća zakinut zbog čega si tako odlučio i moraš imati neko logično objašnjenje. Neko... Sebi u ostalom objasniti. Naravno. I to moraš, treba nekad. Da, tako da mislim i to, to oni prihvate, Koliko god teško bilo, ljudi to prihvate i, i, onda naravno ti moraš stati za ti svojih riječi u budućnosti, ne? jer ti moraš držati te kriterije dalje, tih principa se moraš držati dalje i onda svemeno se naravno ispostavi koliko ti s, si principijelan, koliko si poštena, koliko, koliko prodaviš. priču. Da. Da. Igore, mnogi su mladi izbornici ranije završavali na tom mjestu a izborni od Bilića. Pa daj da sad ne, ne nabrajam. Uh, imaš ti neki cilj, jer ono, imaš uh, u čemu sanjaš ovaj, uh, osim naravno da osvojite to europsko prvenstvo, ali šta, šta, je zapravo ovaj, šta je stepenica iznad uh, za tebe? Dalje. Pa, pa ne, ne postavljam takve cilje ispred sebe, mm -hmm. stvarno ne, ovaj posao je stvarno specifičan i eto, da ona lopta od tomog dana ja izvršila u gdje je završila, nego da je završila pol metra negdje drugdje. Ko zna kako bi se zgledalo na, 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 na mene i na, na rezultate i na cijeli taj turnir. Tako da e, koncentriran sam isključivo na, na trenutačni posao. Koliko ću ga dobro raditi doći će druge prilike. Sva, svaki trener na neki način nastoji nastoji raditi u top ligama, u top klubovima i da, da i ja isto, ali stvarno se ne opterećujem s tim. Da, znači o Lige petice, reprezentacija možda a jednog dana ako se ukaže šansa. Mislim da li će ostati, jel ti rekao? Možeš ovaj, ti da otkriti šta, kako razmišljaš ali ja ovako koliko ga poznam, mislim da s obzirom ova godina jedna koja se prolongirala, bit će mu dosta teško. Jako, dakle, mislim da je ne treba privatizirati baš reprezentaciju, ono, pa biti ono, 20 godina izbornik. Znaš, ono. Pa ne, mislim... Dok ide ide. Ko sam ja da... da, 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 pričan, šta da kako, kako drugi treba. E, on je zaslužio ovu reprezentaciju i dalje, jer ispunio je sve cilje o drugom mjestu u Rusiji, mislim što ćemo... Čem to, ja. Ne, on kaže, ja ću otići da, je, da se u biti njega pita, on ima jednu komfornu situaciju, bar se meni čini iz njegove pozicije ovako pa da. je da... Pa i zasluži da, da ima. da ima. Da, ovaj, može sam odlučiti i evo, da se ne događaju takve stvari kao, kao što si ti spomenuo. Bilo je sigurno takve situacije i sa biranjem izbornika možda u prošlosti, ali evo, ti kažeš da je sad situacija bolja, to nam je, to nam je drago ako nema takvih pritisaka više prema, znači nema prema izbornicima pritisaka, to je... To je novost ovaj, što tiče, tiče Saveza, tako da ovaj, to, je, to je jako lijepo. Nekad su se čak iz klubova možda protežirali i neki igrači. Zanima me kakva je kvaliteta, da mi samo kratko kažeš, igrača koji dolazi iz Dinama i drugih hrvatskih klubova kod tebe u reprezentaciju. Pa vidi se razlika, normalno da, da su dinovi igrači ipak na jednom drugom nivou, i, jer su oni i dovedeni iz razna sredina kao najbolji mm. I, i onda tamo tim radom i tom, tim okruženjem su oni stvarno ovaj, izrasli u ozbiljne dečke, ozbiljne igrači i ozbiljni sportaž. ipak su oni i po, i po pitanju mentaliteta mm. i, i pristupa svemu tome na, na nekom drugom nivou. Da. to je potpuno razumljivo ipak je dinamo tu ono ispred svih to. ali kažem i, i, i ti igrači koji sad dolaze iz gorice su jedan period pra, provodili u Dinamo, neki neki u hajduku, u hajduku pa i u rijeci e, osijek je sad dolaskom bijelice isto ono, došao na jedan drugi nivo tako da Uživanci raditi s njima stvarno moram reći to je visoka kvaliteta na treninzima to je ozbiljna ozbiljna atmosfera na treninzima ono, natjecateljski uh, se pristupa svakoj igri i to me veseli to me veseli mm -hmm. ja pamtim svoje vrijeme kad sam bio u reprezentaciji kao igrač to je bilo ono stvarno polurekreativno to me ono frustriralo Do, dolaziš iz kluba i onda, o, a, reprezentacija. Da, dolaziš iz, iz kluba gdje ono sve svaki trening ono maksimalnu zbinost, rad, maksimalan, svaka vježba, svaka igra, ono, svi igrači su motivirani da Dolaziš pokažu sustava. najbolje od sebe, da, dođeš tu i onda je to, ono, stvarno, to mi nikad nije bilo jasno i onda mi je lijepo vidjeti kad ti dečki dolaze i da su stvarno, ono, da sve, da sve pršti kad oni treniraju, i, mislim, to, to, je, to je priznanje i njima, klubovima i zato, i zato smo uspjeli ovako igrati kako smo igrali. Da kažu ovaj, prije se znalo o tome često govoriti kao da rep naši reprezentativci ranije godina su dolazili da se nadovežem kao na odmoru reprezentaciju, sad mi se čini nekako kad slušam luku modiša da to nije tako. Opet kad vidim sad da postoje neke trzavice stariji i mlađi Vidim da su igrači izašli javno. Što, što misliš o tome kao izbornik? Kako riješiti te probleme? Nije bitno li to sad Hrvatska ili bilo koja druga reprezentacija, ali sigurno ima toga kad se do, dogodi uh, jedan dana smjena generacije, ovaj, da pa, su oni stariji malo. Ne znam, uopće. ne znam, teško je komentirati nešto što, što stvarno ne znaš ništa o tome. Mislim da se to malo mediji potencirali više. Ok, igrači su izašli s tim u javnost, mislim da se to... Dobro, Lovren, Takvi Lovren to stvari, voli, znaš. Mislim, pa od... mislim, da takve stvari treba rješavati unutar, mm. unutar E da kako si vidio Dejan, Lovena Dejana Lovrena u Ovaj? Misliš da su pogrešili s njegovom prodajom? Gledajte, mislim da možda i njemu trebala neka promjena. Puno toga je prošao, te uspone i, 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 nekakve trenutke u kojima je stvarno bio izložen kritici koja je bila ona, Misiš, u li nepoštena. Ne, pa ne, i u Liverpoolu, ono, stvarno, svaki neki loš rezultat se ono, vezao za, za njegove igre i stvarno pretjerivali su s tim. Uh -huh. Nije jednostavno se nosi s, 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 tim teretom na leđima kad ono, što se će da u ekipi se stalno traži ne, nekakav jedan pojedinac na kojeg se stoje teret nekakav poraz loše igre, svaljio na leđa. Ali je, koliko je on bio, mislim, ne znam kada je došao, toka sad točno ne? koje godine. Ovaj. Dugo. Toliko Ali bio dugo, amperijos... dugo biti uh, u takvom klubu, igrati standardno, biti bit dio svih tih fenomenalnih uspjeha. Mislim da je on uh, s, tim, s tim što je postigao zaslužio po mjestu među velikanima tog kluba, što je ono stvarno jedno jako veliko priznanje. Da, nisu mnogi, mnogi, mnogi to ovaj ne mogu uopće. Ne, ne, to je vidit će ovaj, koliko je to veliko jedno kad prestane igrat. Jer ja sad iz ove perspektive bivših igrača Liverpoola mogu, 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 ovaj, i doživio sam imam to iskustvo da, da vidim gdje, da, koliko znači to, taj period proveden i ajmo reći, nekih trofeja s tim klubom mm. koliko ta vojska navijača Liverpoola to cijeni ono, gdje god se pojaviš u bilo kojem kutku da, nećete to više, ali evo, kad, pošto je sad utakmica pa te i pustiti da idemo gledati, ali moram te pitati zašto misliš da kao neko koji je bio u Liverpoolu da ti navijači, da u čemu je ta tajna ono, tog kluba, ono, ta, ta privlačnost, da, da to, taj Enfield, cijela ta priča, ta pjesma, sve, sve to ono, oko, oko, oko Liverpoola, zašto? Pa mislim da teško je to u par rečenica objasniti, ja nisam siguran da mogu baš ono, to dobro vjesta. Kako nego nije bio na Enfieldu možda ovaj to pa teško. Ja je. mislim da uh, to, to on, sam način na koji taj klub uh, radi, ta filozofija, ta ta posvećenost, ta, ta uh, poštenje, poštenje uh, načina koji su igrali sve te generacije prije, mm. sve te tragedije koje su se desile od Heysela pa do mm. uh, Hillsborougha pa problemi, pa izbacivanje iz Evrope, pa u trenutcima ono, možda i najveće dominacije kluba u europskim natjecanjima, pa ta vojska navijača, pa, pa ta engleska i utica engleske na sve te zemlje po svijetu, pa bezvrti stvari su učinili Liverpool poseban klub, taj stadion, zlatno doba Beatlesa i, i ne znam svih tih navijanja o kojim ljudi možda ne znaju dovoljno kad su se pjesme pjevale na stadionu ono, u jedan glas um, tako da prije svega nogometni uspisi mislim ta, i, i ta privržnost navijača mislim teško je to objasniti borba tih igrača za zadnje sekunde odnos prema navijačima prema klubu redko kad se će čuti ja ne znam da li ste će čuli nekakav skandal nekog Liverpoolovog navijača igrača što je jako rijetko oni stvarno iz poštovanjem se odnose prema, prema tom dresu prema tom klubu prema tim navijačima vraćaju to poštovanje i, i tu lojalnost mislim ono stvarno svašta sam doživio lijepog u životu samo zato što sam eto imao priliku imao sreću da igram za taj klub od tih navijača po po svijetu vjerujte mi ono stvarno ta, to je neki posebnost to je odnos blizu neke religije i ono ja. A ne, ne, ne odnos navijač Taj nakon na te lige prvaka. A sve, sve, A, sve, ono, sve, mislim, evo, ne, ne znam, nisam bio sad, ne da, gdje god neki član engleskog stožera, ne znam, čovjek koji je priđe uvijek i to se desi, ono, gdje god praktički se pojaviš, gdje god provedeš malo više vremena da neko dođe, priđe i kaže, samo da se zahvalim, ja sam dugogodišnja jača pola za 2.5. Ja, to je mm -hmm. tako oni pristano priđu, kažu I vidiš ti to stvarno onda oni to misle i, i, onda ovaj tako to se širi dalje i, i nastaje, nastaje da, mit. Taj, taj ta mit. Ovaj, dobro, je li to naluđa utakmica, Igore, svi vremena? Ovaj, sve ti će li ge prvaka, pa, finala? Ha pa, nema pojma, i bilo je puno luđih i bilo je puno ludih i neočekivanih. Ali taj obrat protiv Italijana koji vodi 3-0 i dominiraju u apsolutno svakom smislu u takvoj da. To će ono, ostati zapamćeno za, za Sarajme. Kako, kako je bilo na klupi ovaj? Znam da Darioš je Dario Simić bio na drugoj, je li tamo? Pa to je bilo vjerojatno bi dobro da, za frakancija ovaj, među vas. Je, je, on je bio, mislim da, da ja sam u jednom trenutku krenuo na zagrijanje početku u vremena, taj je rezultat bio 3-0 mm. za njih. I pogledali smo se Dario i ja i on mi je samo slegnuo ramenima kao... Ono. Šta ću ja? A, što, mislim, ono, ne, ne, ono kao, Nažalost, ništa, ono, nemate sreće oh. danas. Ono, ja rekao, ok, ono, ništa što možeš tu reći. Ali za vrijeme dok sam se vratio na sagranja, nek, neki desetak minuta, pala je već, mislim, ne, pao je jedan gol, prvi gol je pao. I sad ja gledam prema njima i gledam sve svi ljudi na toj klupi su totalno izvan sebe. Znači, jedan gol je bio dovoljan da oni iz, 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 situacije u kojoj su sretni, sigurni u tu pobjedu, praktički veseli i opušteni, da su ono, svi jednog stvarno to se je moglo vidjeti na njihovim licima i to je bio ključ oni nisu vjerovali oni ih je već jedan gol zapravo je bio pa dobro, oni su, ja, su aj mislim nema te, retko ko ne bi nakon onako odigranog poluvremena vremena i znamo koliko se talijanski ekip organizira defenzivno čvrsto ozbiljno i i ništa nije upućivalo na to, ali baš zato ono, onda postaneš svjestan da, je, da nije to još gotovo i onda naravno to tako krene u nogometu. Da, vidit ćemo Igore šta će biti ovaj, Včeras. Hvala ti puno što si došao, ne znam imaš još nešto da, da se zaboravio. Nešto da želiš još podijeliti, ja to uvijek pitam na kraju. Ne, ne. Nešto za navijače, možda neku poruku, evo uh, pošto se nećemo sigurno vidjeti, uh, odnosno nećeš sigurno gostovati kod nas sad prije svih ovih i Europskog prvenstva a reprezentacija, vjerojatno i svoga je do, tako malo te teško do dobiti ne, neku poruku za navijače, pa ne. Ne neku neku misao. ne misao. Hvala ti, ovaj, sve sam si došao i ništa. E, rezultat će raz, nećeš prognozirati. Ja? E, za večeras? <laughs> za Liverpool, da. Pa... Ma ne, mislim, pa, ja, recimo, da recimo, dva, tri nula za Liverpool. Pa, Opa. Čućemo se nakon utakmice. Ništa, hvala vam što ste nas gledali, Igore. Hvala i tebi još jednom što si došao. Eto, sa uh, neki sa nadom, neke neki sa ovaj, nesetljenice čeka da vide je li Igor pogodio i te nula. Hvala vam još jednom. Evo.